Poštovani gledatelji, pred vama su najnovije Croinfo vijesti za 20. lipnja. Duhanska industrija je jedan od najvećih poreskih obveznika koji osigurava više od 10% proračunskih prihoda Srbije, kažu predstavnici duhanske industrije. Međutim, visoke akcize motiviraju švercare duhana, a proizvođači baš i nisu u povoljnom položaju. Premda je otkup garantiran, otkupna cijena nije atraktivna jer su potrebna velika ulaganja kako novčanih sredstava, tako i radne snage, kažu proizvođači. U organizaciji Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata, koji je surađivao sa Međunarodnim centrom za arhivsko istraživanje Ikarus i Ikarus Hrvatska, organiziran je arhivski seminar pod nazivom Arhivi i zajednica, izrada mjesnih topografije. Stevan Mačković je predstavio Subotički arhiv, dok je Vlatka Lemić govorila o Hrvatskom državnom arhivu. Iz pozicije, evo, malo jedne druge, znači kolega je pokazao tu arhivsku sliku, vrlo je slična i kod nas arhivska slika, jedino ajde što ja dolazim iz jedne druge vrste arhiva, iz nacionalnog arhiva. Naš arhiv je utemeljen 1643. Hrvatski državni arhiv odlukom Sabora, kad je napravljena škrilja povlastica Kraljevine. Imamo sada oko 32 km gradiva. I ujedno imamo i kao posebni odjel filmski arhiv koji je dio arhiva, znači čuva svu moguću filmsku produkciju. Imamo najveću fotozbirku u Hrvatskoj, 2 miliona fotografija. Potpredsjednik pokrajinske vlade Đorđe Milićević i resorni tajnik Vuk Radojević uručili su ugovore predsjednicima 40 lokalnih samouprava u Vojvodini, koje su ostvarile pravo na bespovratna sredstva u okviru natječaja namijenjenog uređenju kanalske mreže u funkciji odvodnjavanja poljoprivrednog zemljišta. Ukupna vrijednost ove investicije, planirane programom Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, ovu godinu iznosi 920 milijuna dinara. Na ovaj način, prema riječima potpredsjednika pokrajinske vlade, postiže se poticanje intenzivnije poljoprivredne proizvodnje kao strateške grane, ne samo u Vojvodini, već u cijeloj Srbiji. 30 odgajatelja, učitelja i nastavnika nastave na hrvatskom jeziku u Srbiji boravilo je prošloga tjedna u Vukovaru na jednodnevnom seminaru koji je organizirala Hrvatska agencija za odgoj i obrazovanje. Tijekom predavanja pod naslovom Divan ili dugo nismo već, posebno je istaknuta važnost zavičajnog dijalekta za uspješniju komunikaciju u odgojno-obrazovnom procesu. Skupinu nastavnog kadra iz Subotice, Tavankuta, Đurđina, Sombora i Monoštora predvodila je dužnosnica HNV-a Anđela Horvat. Svim učiteljima i nastavnicima koji žele svaki seminar i svako novo znanje dobro dođe. Ovo je Agencija za odgoj i obrazovanje i ima izuzetno kvalitetne predavače, izuzetno kvalitetne stručne skupove i seminare, same radionice, sama predavanja. Znači svako ko želi može ovdje u ovom seminaru koji je multidisciplinaran pronaći nešto što će mu koristiti u izvođenju nastave. Nastava na hrvatskom je već veoma kvalitetna i o tome svjedoče rezultati učenika na natjecanjima, na završnim ispitima, ali naravno nastavnici nikad ne staju na tome, uvijek žele nešto novo naučiti, usavršiti se i na taj način još više unaprediti nastavu. To je jedan od ciljeva, odnosno aktivnosti koje su predviđene strategijom obrazovanja nastave na hrvatskom jeziku koja je usvojena prošle zime, znači organiziranje ovakvih seminara i sudjelovanje nastavnika na ovakvim seminarima. Hrvatsko prosvjetno društvo Matija Gubec iz Rume po drugi puta bilo je proteklog tjedna domaćin novogodišnjih 15. po redu međunarodnih susreta društava koje nosi ime Matija Gubec. Na ovogodišnjem skupu sudjelovala su društva iz Tavankuta, Gornje Stubice, Zagreba, Slavonskog Kobaša, Sotina, Donjeg Miholjca i Rume sa oko 300 sudionika. Hrvatsko prosvjetno društvo Matija Gubec iz Rume je dalo značajan doprinos razvoju kulture i ostavilo značajan trag u povijesti kulturnih dešavanja na ovim prostorima. Cijenjeni gledatelji, bile su ovo još jedne Croinfo vijesti. Ugodan dan!